Pozdrav svima, dobrodošli o Underground 2. Evo, stajemo tamo gdje smo nastavili. I nastavili tamo gdje smo stali. I stali smo tamo gdje smo nastavili i nastavili smo tamo gdje smo stali. Znači, tako. Ma nemoj! A pazi ova muzika što tutnju u pozadini. Ništa, znači... Eksplorujem ovdje. Moram se kasnik muziku iz igre. Mislim možete svi vi gledati te moje videe. A kad mi nakon natrči, nisu baš uvijek riječi, ali kad natrči one riječi autorska prava, čisto izgubim volju s toga pustiti muziku iz igre. Eto. Kao autorska prava, nema nikakve problema, ali evo. Autorska prava, pa onda eto. I to me nervira. I eto. Ja vjerujem da ovo evo otet neću ovoga prodavat sam tako. Ovo auto se pokazao kao još najbolji početni auto ikada. Mada! Imao sam ja, kad sam tek počeo igrati Underground 2. Jedan auto, jedan te isti. I u crnoga kroz cijelu kampanju. I pobjeđujem. Nikakvi problem. I nako ima on te ovoga pakove. Koje mu omogućuju da pobjedi. Mada ti kao igrač. Dojadi ti glad tog jednog tistog auta, nalijepi se ga ovako, nalijepi se ga onako, više si izgubio ljepotu u igranju tom, sa istim autom. I onda kupiš novi, i u ovom slučaju Underground 2 zgrabiš novi, jer sponsor ti čini se plati auto. I eto, ja moguće da im presilje. To tako hoće kod mene. Ovo se sudari u ništa, je. Morate oprostati developerima Underground 2. Ipak im je ovo bio prvi otvoreni grad. U nekakvom... Već onda, kad je Underground 2 izašao, ima poprilično serijal igara. Nije čudo što su znakovi od ovog grada nekako čudni. Čudni, ja vidiš primjer, kako je sad ovo, kak je sad ovo znak? Nekako križanje, kako meni hoće pokazati, ne djeluje kao križanje, na primjer. Jer ove reklame su još koliko toliko okej. Okay. A sve ostalo, dođe ti da staješ upitni na svoje glavne i da vidiš o čem on tebi tu sad laprda. Tamo ti pokazati neke čudne trokute i šestorokute i šta ti ja znam šta sve ne. Ovoga, različit ti boja, ja viš naprijemo ovo, šta sad ovo znači? Tamo je ono, tamo je ovo, i to ti je to, ništa, mislim ono. Kao da nisu išli kroz svijet, ovaj, pravi, živi. I vidjeli kako ti znakovi otprilike izgledaju. Evo vidiš ovaj veliki znak East. Šta East? Centar, City, CTR. Ja sam to čitao Crash Team Racing, na primjer. Tako da, ako ikad izađe... Ako ikad izađe nekakvi remaster, ne samo dvice, nego čak i jedinice Undergrounda i Most Wanted i Carbona, ako izađu te četiri igre u nekakvom paketu remaster igara, prilično sam siguran da ću to kupiti. I to ako bude 60 eura, te četiri igre, ne sam rekao tri, kupit ću ako bude za 60 eura, isplati se.
Jop, jop! Da, vidim, samo... Nisam riješio... Uru, uaj mene. A ovo je utrke za, od kamera. Ja mislim da jesam, a tako? E da, ima u onom gradu, dobro. Mislim, onom gradu. Ja i to dalje viče grad, ej. A to je jedan grad, sam podijelio na 5 dijelova, eto. I šta je, zašto ja to govorim? Sam mislim sad ovo. Ovo je samo, mogu to nekako mijenjati. Mogu jedno uspomoći, mišaći mi se. Ovo je prvi grad, kako smo to zvali onda, prije koliko već godina. Drugi grad. I sad nemam treći, ali nema veze, treći je ovaj. Četvrti je ovaj tu nekako i peti je nekako ovaj tu dio. Eto. To su bili pet gradova, to je zapravo jedan grad. Ali evo, najko sam još iz onog doba vikat prvi grad, drugi grad i te fore i ne mogu to izvaditi iz sebe jednostavno. Znači, idem sada drag. Ne s tobom. E da, imam mjesta za još jedan auto, tako? Šta sam ja napravio sada? Se ušao i izašao iz garaže, to je to. Aha, loket, nemam znači. Sama. Ajde, ova strelica još nekako, ovo je još normalno, a ovo sve ostalo, žali Bože. Primijetio sam jedno sad stvar, sad kad malo razmišljam Underground 2. Kad igram ovu igru za svoj gušt, kako ja kažem, kiša pada svako malo. Sad nije dugo padala, otkad snimam serijal, koje zadnje epizode je padala kiša, ja nešto ne znam. Ne pada kiša kako snimam, eto to je čudno. Ili to možda ovaj patch to napravi da kiša ne bude toliko dosadna. Oho. Ovako se skupi nitro ovoga u dragu, u Underground 2. Ja sam prvi, a? Da. Gdje ide tamo, ajde. Drag u ovoj igri je još normalan. Mislim, ipak je namješan, ali normalnije nego u Mosatado. Namješanom smislu kako koje auto se di nalazi. Ali to ti je to, ništa specijalno. Da moraš u zadnji tren noga izbjeći neko veliko prometalo, ako na primjer, skoro sam rekao tank ovoga, mislio sam reći ovoga kamiona, na primjer. Joj, ne da mi se, mislio sam sad, pao mi na pamet. Trkinacija protiv lika. Ali kad se sjetim koliko ja moram njega, muzikaca protiv njega, da bi ja njega i koliko ga moram ostaviti i šta moram raditi da bi ga ostavio, ne da mi se. Daj im utrku neku. Ima ona. Curcuit. Kad zazvoni ono kao telefon, kao mene zove utrku. Tu je ona. A pare, to je to. Pare!
Zamislite koliko je to manje pečeva izlazilo za neke igre onda prije koliko već godina, prije, eto ovo 2004. godine izašao. Jedan peć izašao, eto, jedan. Možda dva, eto, ali jedan eto, ako ja znam. A uglavnom, hoću reći, toliko su dobro pravile igre, da pečiranje nije ni trebao skoro. Igra radila super. Jedno što su možda htjeli, možda sami nešto još dodatno poboljšati. Basko i auto, to potpuno, besplatno. A neko što su počeli izmišljati sa, onda jedan period gaminga je bio kupi DLC, da ti taj DLC donese na primjer Call of Duty nove mape. Dobro, nisu oružja, mislim bio, tako da evo. Ja mislim da nisu, ili su bila oružja. Ne, nisu. Oružja su bila svoja. Oružja koja su došla sa igrom, to je tako bio. Kupi DLC, da bi ti on dao par mapa, pa kupi druge DLC da dodaš još dodatne mape, jer ako nemaš te mape, ne možeš ni igrati ovoga Call of Duty, jer se igraje na tim novim mapama, na primjer. I to je po meni, to sam mrzio. I sad mi je drago što ove moderne igre, ako već idu proširivati nekako igru na neki način, to je besplatno ko što je bilo kad je tek su počeli mišljati sa tim patchevima, updateima i fixevima. Drago mi je što su se vratili toj metodi. Znači kad već treba nešto doći, nikakvi DLC. Skroz besplatno. DLC. Pa, ako kupiš dobiješ te neke bonuse, ako ne kupiš nema veze. Svakako ja mislim da ti auti, na primjer sad gledam to na Underground, na Undercover, ovaj, Undercover, a? Ne Undercover, Unbound. Unbound ima par DLC-ova koje moraš kupiti. Među njima su neki bezvezni. Znači kao na primjer, takozvani ključevi ili mape. Je, koliko sam, valjda to radi. Gdje za nekakvi 5 eura otključaš sve aktivnosti na mapi, valjda. To jest našao si sve one billboardove i gluposti, da sad ne nabrajam, uvijek gdje. I to za tih 5 eura, neću reći besplatno, ali za 5 eura. Ima to neki plaza DLC, koji ja vjerujem ti da, kako progresuješ, kako ideš kroz igru, da ti sve skupa 5 auta, koji ja mislim da postoji možda čak u igri, samo što su njih vjerojatno drugčije naljepiti i, ovoga, i imaju to nešto već u sebi, neke dijelove. Da ti kao imaš neku prednost, da ti to pređeš lakše, na primjer. I šta još? Uglavnom, većina toga je besplatna, eto, to hoću reći. Ne. E sad. Trcuit? Aj, a vidi je. Ne. GPRS sistem upali. 4400, e. Moram da su nešto radili sa... Znači ovaj patch je nešto popravio po pitanju keša koji dobiješ iz igre. Znači dobit 4000 keša. Ovako, u gradu. Znači u gradu dok se trkivaš te utrke što imaš ovoga... Koje nađeš na mapi, dao sam, dao ovoga uz pomoć GPS-a, znači da dođeš, znači da ta map, da ta utrka je već na mapi ili je skrivena pa je nađeš, uglavnom popravio su taj dio sa kešom, znači 4000 keša sad naprijed skupiti, znači prije peča je bilo ravno nemoguće. Znači jedno di sam znao skupiti po 4-5-6 tisuća keša je bio upravo, sad ću to pokazati samo, u ovom dijelu, znači tu kad bi ošao ne izlazim od nalaz dok ne riješim sve te utrke. Tu bi skupio na nekih 5-6 tisuća keša i onda bi ošao ovoga do najbržeg shopa za šta mi još treba u tom trenutku, znači da modificiranje auta da bude što ljepši za to slikanje ili ovoga motorni dijelo i kako ću ja to sad nazvat i tako. Tako ću vjerojatno i sad napraviti. Kad se to brdo otključa, onda će vjerojatno isto tako ovoga, što više utrka proći,
ili čak sve, najvjerojatnije sve, jer ovoga nemaš tamo ovoga, taj neki shop, neki blizu, da možeš sam da građivati auto na neki način, pogotovo performance ti, jel? I ovoga, i onda ću ovoga skupiti možda čak i 20.000 keša. To bi već bilo pare. Hey, hey, you gotta be kidding me! Down the eagle key! Just because you're a virtual car doesn't mean anything! Okay, Infinity, yeah. On bio prije. Ja nešto ne znam, Možda kad bi... Pa, teško ću se sjetit zapravo. Ako sad ne mogu sjetit, teško ću se sjetit kad se jednom otključa da li je bio, da li nije. Ja Toyota Supra. E, baš ću je probati ovdje ako je kupim, Underground Dvici, Down the ego, kid. Just because you're a retro car doesn't mean anything. Echinum negan damba. Ogo kao kwa Keep going. Učrote! Leda kilala! No, where was I? Kad se sjetim Dante Axelih videa, šta što više nabiljavio nove epizode iz League of Legends Radovajla. Low Radovajla je on to zvao. Provjerajte njegov kanal. Lik je neaktivan, ali mislim neaktivan je iz razloga što valjda kog se ostavati mora živjeti život, plaćat režije, YouTube ga ne plaća valjda dovoljno šta li. Mislim da je on onaj čisti YouTuber kako ja njih zovem. Koji je imao samo YouTube i to ti je to. Slaba mu je zarad od YouTube-a pa mora raditi. A kad dođe s posla valjda je umoran pa ne može snimit, ne može stvoriti nekakvi novi sadržaj. Sadržaj mu traje da stvori valjda koji mjesec čak. Tako da ovoga, lik je odustao od stvaranja kontenta. A bili su stvarno zanimljivi, ne mogu reći. I čak smiješni. Tako da ovoga, šteta mi za njega, ali evo. Bio je jedan isto drugi lik, on je prije odustao čak od njega. Prije njega je čak odustao. Stefanos Rexel, tako nešto se on zvao. On je opet ovoga imao voice-overe raznih likova iz League of Legendsa. I to bi skinio onako u originalu. Neke ne bi možda čak mogao skinuti, neke morao modificirati s pomoć programa. Ili nekakvih ih pomagala i tako. A kad kaže pomagala, primjer s pomoć konzerve ili šta ja znam, primjer konzerva. Čisto, a? A kako šta je bilo s onim DS-om što sam dobio prije? Ajde da riješim još. Aha. Čekaj malo. Znači kad riješim te dvije utrke, imam onda... Jer mora biti urolo utrka. Mora biti urolo utrka jer ovoga, bez njez ne možeš napredovati dalje ovoga. E da, možda nisam se slikao. Da, to isto dosta bitno. Jesam slikao? Nisam ja mislim, da. Čekaj. Sad ću to riješit. Vreme za photo station, druže. Eto, čekaj malo. Eno je. Ništa, vodi me tamo. Motel Inn, šta je sad to na kraju? Je to pivnica ili je to mjesto za spavanje? Jer Inn je koliko ja znam ovoga, sa dva none. Inn je neka pivnica, neko mjesto gdje se može pit, na primjer, koliko ja znam.
Šta? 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 Ti, dečko, zezdio malo. A to je... To je utrka! Otkud tu utrka, čeče, e? Check it out, bro. You just got featured on the DVD Bayview's Best. Isto je boja. Ha! Opa! Ovako izgleda bolje. Ba da, bez to frke. Evo, upao se sad utrka. Da. Imam ja još tu utrka. Podigam sad stat zapravo. Je da imam još 4 utrke. Ne, čekaj. 5. S tim da imam možda zapravo i čak i 6. Nisam siguran. Gledam, tu ću stat. Ako vam se svi dostate like. Prepatite se za još, tu je neke prepata. Znači ovdje ili ovdje. Ovoga. I ostavite komentar. Ako već hoćete. Sam rekao, prepatite se. Ako nisam, ne. Mislim da jesam. Prepatite se. To je subscribe i čao.